Arsen Dedić. Ne pucaj na pijanistu. Don't shoot me, I'm only the piano player. Ne pucaj na pijanistu, slijepog barskog miša, pijanca i konformistu. Ne pucaj na pijanistu, što ti ta avec smeta? On je na proputovanju jer je sa drugog svijeta. Vidiš da je nestvaran i ne može ništa nikom. Samo je zbog toga ovdje, pošto je to lokal sa muzikom. Njemu je važno da svira i da ima štogod za popit. Tu vidim toliko sjajnih tipova za pobit. On je jedini ovdje bez konopca i puške. On ima male, nježne i zauzete ruke. Dok se drugi bogate i na dvoboju bore, on vodi sa kurvama fine salonske razgovore. I uvijek je od pijanista nekakva korist na filmu. Izvode uspavanke, ljubavne, za ples i himnu. Nije došao po stoku, niti da kopa zlato. Što si se na njega okomio, veliš baš zato, baš zato. To ne bi bilo teško, njega se može fino ubiti metkom u leđa, jer naprijed je pijanino. Posvuda ucjene, pljačke, mrtvaci se množe. Don't shoot me, I'm only the piano player. On čini najbolje što može.